Upravo zbog reportaža poput ove, kako ćete sada odgledati, neki se čudni ljudi, čudnog imena, žderu, što naša emisija konkurira za Večernjakov ekran. No psi laju, a karavane prolaze. Istraga objavljuje nove, stravične podatke o ratnoj ulozi generala Mile Mrkšića, kojeg je Haški tribunal osudio na 20 godina zatvora zbog zločina na Ovčari. Kao komandant glavnog štaba srpske vojske takozvane Krajine, pokrenuo je operaciju kodnog imena Mač 1. Cilj, trovanje civila i vojnika na području 5. korpusa armije BiH. Bojni otrov ubrizgavan je u hranu koja je putem šverca ubacivana u bihački džep. Učinak otrova isproban je na jednom hrvatskom zarobljeniku, a sve u znanje predsjednika krajinske paradržave Mile Martića. Hoće li dokumenti u čije posjed došla naša Ivana Mandić inicirati nove optužnice protiv dvojice srpskih zločinaca? Bihać je točno 1201 dan bio u potpunom srpskom okruženju. Živjeti u njemu značilo je svakodnevno gledati smrti u lice, slušati vapaje ranjenih, posmrtne hropce najmilijih. Agresor nije birao žrtve. Tako je 19. lipnja 1992. granata ispaljena s brda Grabeža ubila 4 djevojke. Među njima i 17-godišnju Maidu. Završila je drugi razred gimnazije. Bila je sjajan učenik. Bila je primjer. Voljela je školu, voljela je muziku, svirala je klavir. Danas bi bila majka, danas bi bila žena od 31 godine. Svakim danom opsade bilo je sve teže. Gladni, bosi, žedni. Opstajali smo od svojih ruku jer smo sami proizvodili ono što u baštama, u vrtovima možemo. Jako, jako teško. Malo hrane, a mnoga gladna usta. Kako bi preživjelo, stanovništvo Bihačko-Cazinske krajine bilo je prisiljeno trgovati s neprijateljem. Šverc je cvao. Muslimani na tom području, naravno da bi osigurali sebi potrepštine za život, pa čak i oružje i streljivo, upuštaju se u krijumčarenje sa srpskom stranom. A sa srpske strane, iako formalno su muslimani protivnici, opet ima mnogih koji žele ostvariti dobit. Jedan od graničnih prijelaza između okupiranih područja Hrvatske i tog dijela BiH bio je toliko prometan da ga je narod ironično prozvao Šentilj. Išao sam iz Topuškog, vozio sam 30 litara benzina i 26 kila motornog ulja. A gdje ste krenuli iz Topuškog prema? Kući, Katima. Prema kući? Da. A nije li to bilo namjerno to za trgovinu sa muslimanima u zapadnoj Bosni? Nije, ja tvrdim da nije, ja znam da ne vjeruje niko. Na tuđoj će nesreći mnogi Srbi zgrnuti bogatstvo. Krajinu će napustiti i prije Oluje, a s krvavim će novcem pokupovati vile po Srbiji i Grčkoj. Ja znam da smo mi po 700 maraka, 1000 maraka plaćali vreću brašne. No sve to nije bilo dovoljno. Kninska će vrhuška iskoristiti procvali šverc za jednu od najprljavijih, najjezivijih rabota tijekom agresije na BiH i Hrvatsku. Početkom srpnja 1995. komanda glavnog štaba Srpske vojske Krajine pokrenula je operaciju po imenu Mač sa ciljem slamanja 5. korpusa armije BiH. No u njenom će sklopu komandant odmetničke bande Mile Mrkšić osmisliti i podoperaciju pod kodnim imenom Mač 1, o čemu je obavješteni Mile Martić. Komandant Srpske vojske Krajine odlučio da upotrebom bioloških sredstava metodom trovanja artikala široke potrošnje, brašno, šećer, ulje, tečni deterženti za pranje posuđa ilegalnom trgovinom proda 5. korpusu i time izazove masovnija oboljenja boraca i njihovo izbacivanje iz stroja. Prema dokumentima u toj operaciji je sudjelovao najviši politički vojni vrh Republike Srpske Krajine. Mrkšićev pomoćnik za bezbednosne poslove, pukovnik Rade Rašeta, izradio je pak, citiramo, plan kontraobavještajnog obezbeđenja operacije Mač 1. Vlastoručno ga je ovjerio zločinac Mrkšić. Rašeta je za provedbu operacije, koje se ne bi posramio ni Mengele, angažirao Mrkšićeva rođaka pukovnika Nikolu Zimonju iz obavještajne uprave glavnog štaba Vojske Jugoslavije, smještenog u Topuskom, te armijske potpukovnike Mihajla Kneževića i Milana Krkovića. I onda će se netko pitati tko je izvršio agresiju na Hrvatsku i BiH.
I dok su se još razrađivali detalji monstruoznog plana, u Republici je Srpskoj već počela proizvodnja bojnog otrova koji će u bihaćkom džepu izazvati epidemiju dizenterije. Sredstvo je u obliku praška. Ako se uzme u većim količinama i zavisno od otpornosti organizma, mogu nastupiti smrtonosne posljedice. Inače, pri normalnoj upotrebi izaziva stomačne bolesti, proliv, glavobolju i grčeve u stomaku. U sklopu toga su isprobali te bojne otrove na jednom vjerojatno zarobljeniku hrvatske vojske, ubrizgavši mu u tekući obrok te agence. Nažalost, ne znamo kako je taj čovjek završio i što je s njim. No, zna se da je nakon eksperimenta na ljudskom zamorcu Mač 1 proveden u djelo. Obavještajni centar glavnog štaba vojske Jugoslavije nabavlja preko glinskog trgovca Nenada Niševića potrebne šlepere kao i artikle u koje miješa bojni otrov. 13. srpnja 1995. otrovana je roba u 5 kamiona ušla na područje Bihaća, kako stoji u dokumentima do kojih je došla istraga. Ukupna vrednost prodane robe iznosila je 2 miliona 237 hiljada nemačkih maraka. Iz razgovora s pukovnikom Zimonjom doznajemo da je njih sva roba koštala 50 hiljada maraka. Spomenutih 50 tisuća pripalo je dakako glinskom biznismenu Niševiću. 400 tisuća maraka odvojeno je za glavni štab Srpske vojske Krajine, a Mile Mrkšić u svoj džep spremio 37. Ostatak novca, 1.750.000, poslan je u Beograd, u obavještajnu upravu glavnog štaba vojske Jugoslavije. Strašno. Operacijom Mač 1 agresor ne samo da je zatrovao bosanske civile i vojnike, nego je i namakao novac za nove zločinačke pothvate. Drugi čovjek 5. korpusa armije BiH u vrijeme blokade Bihaća dobro se sjeća operacije Mač, no do našeg posjeta za Mač 1 nije znao. No dokumenti koje smo mu predočili potvrđuju njegove sumnje da su Srbi koristili nedopuštene bojne otrove. Bilo je vojnika koji su imali simptome kontaminacije hemijskim oružjem, bojnim otrovem. Iako ne želi prejudicirati, napominje da se i sam tijekom rata teško otrovao hranom. Kad sam konzervu, ja jednu, jeo pola konzerve, da sam osjetio mučninu, povraćanje, glavobolju i tražio intervenciju ljekara u Cazin. Bihaćki kraj dobro pamti epidemiju dizenterije koja ga je pogodila potkraj rata, upravo nakon operacije Mač 1. Za djecu i stare osobe dizenterija u teži slučajevi mogu završiti smrtno, jer ona dovodi do dehidracije, dolazi do visoke temperature, krvavi proljeva i tako dalje. Nakon što smo ih upoznali sa srpskim dokumentima pronađenima nakon Oluje, Biščani se opravdano pitaju jesu li bili izlagani bojnim otrovima sve vrijeme rata. Je li glavnina hrane koju im je po 100-struko višoj cijeni prodavao neprijatelj bila zatrovana? Opsežna istraga tek slijedi. No, naša sugovornica upozorava na znakovitu činjenicu da je nakon rata u Unsko-sanskom kantonu znatno povećan broj oboljelih od karcinoma, a najčešće je riječ upravo o raku probavnog sustava. Vratimo se na kraju generalu Mrkšiću, idejnom začetniku Mača 1, i obavještajno švercerskoj petorci koja je njegovu zapovjed provela u djelo. Pukovnik Nikola Zimonja vratio se u Srbiju samo 8 dana nakon monstruozne operacije. Nakon umirovljenja 2000. angažirao se u politici kao član, zamislite, Građanskog saveza Srbije. Potpukovnik Milan Krković u Hrvatskoj također nije dočekao Oluju. Napustio ju je odmah nakon podjele novca od prodaje otrovane robe. Služio je u Niškoj vojarni do umirovljenja 2002. Pukovnik Rade Rašeta, na osnovi čijeg se izvješća Mili Martiću i doznalo za operaciju Mač 1, danas živi u Nišu. Mihajlo je Knežević pak u Beogradu. Vlasnik je trgovine mješovite robe u naselju Karaburmi i pržionice kave. Neki ga kriminalno obavješteni suradnici terete za naručene likvidacije. Glinski takozvani biznismen Nenad Nišević uhićen je u Srbiji nakon ubojstva premijera Zorana Đinđića zbog povezanosti sa zemunskim klanom. Iz pritvora je pušten nakon 20 dana.
razočaran odnosom srbijanskih vlasti, najavljivao je da će se vratiti u Hrvatsku. Teško da će to učiniti nakon večerašnje istrage. No, nikad se ne zna, s obzirom da Mač 1 još nije bio predmet interesa pravne naše. Upotreba bojnih otrova je strogo zabranjena međunarodnim zakonima. Nažalost, niko nije optužen za taj zločin. U zatvoru su jedino general potpukovnik Mile Mrkšić, koji odslužuje 20-godišnju kaznu za zločin na Ovčari, i samozvani predsjednik Milan Martić. Za operaciju Mač 1 do danas ih nitko ništa nije pitao. Što se čeka? Vijest da smo razotkrili operaciju Mač 1 brzinom munje obišla je Bosnu i Hercegovinu. Kako doznajem, već sutra će našu temu prenijeti dnevni Avas i tjednik Slobodna Bosna. Kad smo već bili zaključili prilog, iz Sarajeva nas je, posredstvom nekih prijatelja redakcije, telefonom dobio general Atif Dudaković. Čestita nam na hrabrosti i traži brzu reakciju mirodavnih u susjednoj nam državi. Ratni komandant 5. korpusa armije BiH do istragina otkrića nije imao nikakvih saznanja o operaciji Mač 1, no u razgovoru ističe da je tijekom cijelog rata slutio da srpski agresor upotrebljava i međunarodnim konvencijama zabranjene bojne otrove. Ali jeste novo spoznaja da ipak postoji pisani dokument o jednom takvom nekonvencionalnom načinu ratovanja. To nije pokušaj uništavanja 5. korpusa ili vas iz Sarajeva, nego cijelog naroda. Sada kada je dokazano da su general Mile Mrkšić i Milan Martić trovali hranu koja je išla za Bihać i Cazinsku krajinu, Dudaković očekuje brzu reakciju državnih tijela BiH. Krivične prijave pa i optužnice protiv navedenih lica. Na kraju kraćeg razgovora general Dudaković zahvalio je istrazi zbog otkrića koje će po svemu sudeći glasno odjeknuti u državama bivše Jugoslavije. Dodao je da je naš redoviti gledatelj. Ja čestitam svim ljudima koji učestvuju po meni u takvom jednom hrabrom potezu i pravljenju emisije, u otkrivanju istine šta se dešavalo na ovim prostorima. Da se nikad ne zaboravi. Osvrt naše krim analitičarke, privatne detektivke Dine Filipović-Grgurić. Na temelju dokumentacije koja se nalazi u posjedu istrage, neosporno proizlazi, pardon, budimo profesionalni, postoji osnovana sumnja da su Milan Martić i general Mile Mrkšić počinili kazneno djelo protiv vrijednosti zaštićenih međunarodnim pravom. Njihovo je zlodjelo opisano u članku 163 našeg kaznenog zakona, uporaba nedozvoljenih sredstava borbe, kao što su kemijsko ili biološko oružje. Za taj ratni zločin naredbodavcima zapriječena vrlo rastezljiva kazna zatvora, od najmanje jedne godine do maksimalnih 40. Posebna težina ovog zločina ogleda se u tome što su ga pomno isplanirali najviši vojni dužnosnici i što su ga odobrili politički vođe. A što je najgore, unaprijed su osigurili uspjeh svoje rabote tako što su otrov koji su ubrizgali u hranu ranije testirali na hrvatskom ratnom zarobljeniku. Kršeći pravila međunarodnog prava, oni su, citiram članak 160 KZ-a, zapovjedili da se nad ratnim zarobljenicima obavljaju biološki, medicinski ili drugi znanstveni pokusi. Za to je zlodjelo zapriječena kazna od najmanje 5 do maksimalnih 40 godina robije. Nakon našeg priloga, policija i državno odvjetništvo dužni su automatski pokrenuti istragu i rasvijetliti sve okolnosti i činjenice vezane uz taj ratni zločin, koji usput rečeno nikad ne zastarijeva. Premda su posljedice Martićeve i Mrkšićeve rabote nastupile na području BiH, naša tijela moraju reagirati jer iz dokumenta koji posjedujemo razvidno da se spomenuto kazneno djelo planiralo i pripremalo na području Hrvatske. Pa da vidimo što će se poduzeti.